tradicija, obitelj kvaliteta, gospodarenje otpadom da nikom ne smeta, moderna postrojenja ko sa drugog planeta, čiste naše more po parkovima di šetam. Priča koja traje i nikad neće stati, ovdje otpad nije smeće, cio stanjem da pozlati. Yeah, cio si je snaga, logistika, znanje, sigurnost, povjerenje, izvrsnost, poslovanje, 30 godina, sve bolje i jače, Cios! I nikada staće. Sav metalni otpad i otpadne gume, glomazni otpad, bio otpad kume, građevinski otpad i otpadno drvo, papir i plastika kao prvo i prvo, 60 lokacija u nekoliko nacija, čisti se Bosna i naravno Kroacija, 1200 radnika usklađenih formacija, preko 600 vozila, Cios je grupacija, značajni kapaciteti, infrastruktura, sakupljanje, razvrstavanje, mjesta di se fura, izdvajanje sirovina za proizvode nove, zapamtite dobro, sve to CIO se zove. Sortiranje, izdvajanje korisnih materijala, da vidite postrojenja, ova pamet bi vam stala. Ljubav prema prirodi, ekološki principi, reciklirajte i vi, budi s nama u ekipi, ej! CIO tradicija, obitelj kvaliteta, gospodarenje otpadom da nikom ne smeta, moderna postrojenja ko sa drugog planeta, čiste naše more po parkovima di šetam. Cios je snaga, logistika, znanje, sigurnost, povjerenje, izvrsnost, poslovanje, 30 godina, sve bolje i jače, Cios! I nikada staće. Sa svijetom smo povezani kroz 4 luke, puno rada i truda, poštenje vrijedne ruke, svi ti brodovi, valovi, nemirna mora budu, rezultati govore o ustrajnosti i trudu, postignuća i uspjesi kad brojke počnu teći, htjeli bi se s nama, al naši puno veći, kad pogledaš veličinu svako oči izveći, ovdje otpad je umjetnost, nije smeće u vreći, dizalice, drobilice, preša koja gnječi, bez konkurencije teško nas preteći, izmjenjuju se likovi, glasne glave lude, ali Cios ostaje, koliko god da se trude, vrijeđaju, pričaju, prozivaju, sude, sve jači i jači, svi se čutkom čude, sve bolji i bolji, tako i dalje bude, nove tehnologije, ulaganje u ljude, ej! Cios tradicija, obitelj kvaliteta, gospodarenje otpadom da nikom ne smeta, moderna postrojenja ko sa drugog planeta, čiste naše more po parkovima di šetam. Je snaga, logistika, znanje, sigurnost, povjerenje, izvrsnost, poslovanje, 30 godina, sve bolje i jače, Cios, i nikada staće. Priča koja traje i nikad neće stati, ovdje otpad nije smeće, Cios, znanjem da pozlati. Priča koja traje i nikad neće stati, ovdje otpad nije smeće, Cios, znanjem da pozlati. Priča koja traje i nikad neće stati, ovdje otpad nije smeće, Cios, znanjem da pozlati.